Korisnica Doma za starije Paola Banac danas je proslavila pune 104 godine svog života. Uz dio obitelji te prijatelje iz doma koji je svakim danom paze kao kap vode na dlanu, otpuhala je svječice sa svoje torte, ali i podijelila osjećaje. Polu tužna, polu... Ovdje mi je ugodno, lijepo, nemam riječi da... Ali nema oni moji najmili. A sad život ko život. Nosi svoje djeca. Unatoč teškim životnim situacijama kroz koje je prolazila, Banac nikad nije klonula duhom. Bilo lijepi i ružni dana koji je svaki život. Izgubila jedinca sina. Izgubila muža u najboljoj snazi. Izgubila kuću u Zagrebu. Nije tajna, život ko život. Bilo je teški vreme, teški. A kao poklon za rođendan od prijateljice Zvijezdane s kojom dijeli dom, Paola je dobila i recitaciju pjesme s posvetom. Sjeda kosa mnogo kaže, a bore tvrde da ne laže. Sluh nikom ne vjeruje, stalno nešto pripitkuje. Reci, nisam čula, ponovi šta si kazala. Prepoznati sada treba svoju baku ili djeda. Osim recitacije, slavljenici se i zasviralo. Ravnateljica Doma za starije i nemoćne istaknula je kako svaki dan razgovara s Paolom. Divna, zaista za poželjeti, jedna krasna osoba, vrlo pametna i ono što me fascinira, puno mlađe izgleda nego što godine iznose njene 104 godine i vrlo, vrlo pametna. Evo, može se zaista s njom u svemu razgovarati. Živio, bravo, sretna, bela.